Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Ova takozvana lijeva i kvazi desna oporba bave se kao i njima na usluzi razni mediji, poglavito oni sa Šolakovim srpskim vlasništvom, skretanjem pozornosti hrvatske javnosti sa same srži naših nacionalnih, glavnih, ključnih problema. A srž je u dubokoj državi. A večeras ćete na jednom strašnom primjeru vidjeti tko zapravo vlada Hrvatskom, što znači pojam duboke države na iskustvu jednog čestitog, visokoobrazovanog, poštenog Hrvata, obiteljskog čovjeka, nedužnog, kojeg su na 10 godina strpali u Zenicu, koji je nakon toga emigrirao u Austriju pa Kanadu i vratio se u domovinu, gdje je ostalo sve isto. Jer podnio je čak 3 kaznene prijave protiv jednog zlotvora koji je danas uglednik u hrvatskom društvu, koji kadrovira tužiteljstvo i pravosuđe, a oni koji nemaju 3 zrna soli u glavi, a predstavljaju se kao tobože nacionalna oporba, smatraju da ovo nije problem. Zato postoji bujica, ali postoji i političari u Saboru i drugdje koji shvaćaju ovakve probleme. Velika mi je čast danas u studiju bujice pozdraviti gospodina Josipa Barišića, hrvatskog političkog zatvorenika, bivšeg emigranta i povratnika iz Misage iz Kanade. Gospodine Barišiću, dobar vam večer, dobrodošli u bujicu. Dobar večer, hvala vam lijepo što me imate tu i drago mi je da mogu konačno svima reći istinu šta se događalo i šta se događa još uvijek. Pogodit ćete gospodin Barišić, za one koji to naravno znaju, je bio optužen onoj drugoj skupini nakon akcije Feniks 72. godine u Sarajevu. Vojni komunistički JNA tužitelj blizak KOS-u, zloglasni Ivan Fumić, je bio taj koji ga je isljeđivao i mučio. Mučne detalje čut ćete nešto kasnije. A na početku za Fumića, koji psuje i borca za ljudska prava i člana predsjedništva Domovinskog pokreta, doktora Igora Peternela u Brezovici, kao što ste vidjeli, znači da mu para uši ovo što ću pročitati. S obzirom da je u tijeku obilježavanje 51. obljetnice herojskog ulaska hrvatskih domoljuba, njih 19, u domovinu, a domovina je i RH i Bosna i Hercegovina. Znači, obilježavanje Bugojanske grupe spomena na njih 51. obljetnice započelo je 1. ovog mjeseca, 1. srpnja, komemoracijom u Lužanima i Tinjanu. Nastavit će se sutra, 8. srpnja, pa vi koji možete dođite. Dakle, 8. srpnja bit će sutra komemoracija na Raduši. U 10 sati je polazak ispred Ramske kuće na Makljenu. U 12 sati bit će molitva i polaganje vijenaca kod spomenika na Raduši. Sve će završiti 22. ovog mjeseca u Trbusima i Ogorju. Program je poznat, počinje u 10 sati. Zahvaljujemo onima koji to organiziraju. A sad, Ivane Fumiću, druže Zlikovče, samo ću nabrojati 19 imena. Ambrozija Andrić, Adolf Andrić, Pavao Vegar, Ilija Glavaš, Đuro Horvat, Vesil Keškić, Viktor Kocijančić, Petar Bakula, Ludvik Pavlović, Mirko Vlasnović, Ilija Lovrić, Filip Bešlić, Stipe Ljubas, Vlado Miletić, Vinko Knez, Ivan Prlić, Nikola Antunac, Vili Meršek, moj Varaždinec, Vidak Buntić. Hrvatski vitezovi iz Bugojanske grupe s nama su i umjesto uvodnog priloga sada ćete vidjeti jedan spot, zapravo remek djelo koje su povodom 50. obljetnice prije godinu dana lansirali pravi dečki iz Splita, Hrvati iz Splita, iz Kroatike. Naravno, posebno hvala što nam je ustupio ovo za emitiranje našem Peri Eranoviću.
72. godina, vrijeme okova od Vardara do Triglava, sve je vješta obmana. U zagrljaju judinom od države ostane san, sva je nada tužne nacije u rukama emigracije. 19 sinova prema maj sileti da obrišu joj suze, to je zavjet sveti. Hrvatska bit će slobodna, da je nada, da je nada tu, da je nada, da je nada tu. Ovo je u čast 19-torice hrvatskih vitezova i svih onih koji su im pomagali da posiju, kao što smo čuli i u ovoj prekrasnoj pjesmi, sjeme čiji su plodovi barem bili zamišljeni da niknu. Niknuli su jer je niknula hrvatska država i stvorena je. Međutim, je li ovo danas baš to što su sanjali ovi hrabri momci, to je sad već pitanje koji ću postaviti večerašnjem gostu. Gospodine Barišiću, vi ste 10 godina robija u Zenici dobili zato jer ste poznavali te ljude. Da. Vi ste jednog od njih, Đuru Horvata, upoznali u Australiji. Jeste. Kad? Ja sam otišao kasne u prosincu 67.
i vratio sam se u siječnju 69. I međuvremena sam radio tamo u istom poduzeću sa Đurom Horvatom. Đuro Horvat je bio divan, mlad čovjek, spreman da pomogne svakome. Vrlo discipliniran, razuman, nije pušio, nije pio, nije se odavao nikakvim porocima. Radio je, bio je cijenjen kao radnik i kao čovjek u svakom društvu. I naravno da sam ja bio s njime u dobrim odnosima. Gdje je to bilo u Australiji, u kojem gradu? Ne, u Australiji to je bilo na otoku Tasmaniji. Mi smo bili na gradilištu, oni su tek u ono vrijeme gradili, imali su velike projekte na izgradnji elektrifikacije. I bile su te velike razvodne trafostanice. I mi smo radili na samo na tom jednom dijelu toga. Recite mi, gospodine Barišiću, da krenemo redom. Vi ste u Brčkom, iz Brčkog ste, vi ste završili školu tamo. Zbog čega ste došli u sukob sa komunističkim jugoslavenskim sustavom? Pa, gledajte, oni su mene na neki način prisiljavali da idem u partijsku školu. Što je to danas, kažu, fakultet političkih znanosti. U ono vrijeme je to bila partijska škola. Ja nikada nisam težio za partijom, ni kao mlad, ni sada kad sam ostario. Ja sam katolik, Hrvat, odgojen u vjeri, moji su roditelji vjernici. I dakako, vjernik ne može prihvatiti partiju. To je čisto normalno. Ako ništa što drugo, kako ću ja vjerovati u Boga i ići u partiju koja kaže da ne postoji Bog? A kako gledate onda digresija na ove danas, moram to pitati, koji su bili vjerni partiji i bili protiv Boga i čiji su djedovi nosili kapu sa tri roga da se bore protiv Boga, jeste, a danas su u prvim crkvenim redovima i predstavljaju se kao demokršćani? Pa gledajte, lopova je uvijek bilo i uvijek će ih biti. Samo šta je tragedija za nas Hrvate, da ih mi imamo previše. Ima i svud po svijetu. Lopovi uvijek gledaju samo svoju korist. Oni ne drže ni do partije, ni do Boga, ni do susjeda, ni do brata, u stvari. Da vas sad ne prekidam, tri puta su vas silili, jer ste bili odličan učenik, da uđete u partiju i jesu li vam prijetili zato što niste izabrali taj put? Tri puta me pozivao na razgovor predsjednik općinskog komiteta u Brčkom. Kako se zvao? Ne znam, ne zaboravio sam. Jao, šteta. Dobro. Da. I on je, na koncu konaca, ja sam pristojno rekao mu da ja nemam nikakvog dara za politiku, a najmanje za partiju, da bi ja htio tehničke znanosti, ako mi može osigurati stipendiju da idem. On je jednostavno rekao, nama ne treba tehničkih stručnjaka, mi trebamo partijskog kadra. I ja sam uvijek odbijao prihvatiti to. I treći puta mi je na kraju rekao, ja te više neću pozivati. Ostavit ću ti još 3-4 dana, ako se predomisliš, dođi. Ako ne, ja moram poslati izvještaj. I ako se ne javiš i ne prihvatiš, taj će ti izvještaj pratiti kroz cijeli tvoj život. I zaista vam je to i obilježilo život. A opet jedno potpitanje. Kako vi gledate opet danas na one koji su išli linijom manjeg otpora? Jer svi kažu moralo se ući u partiju. I onda uđu u partiju i danas im izlaze partijski i drugi dosijeji. I oni su ugledni građani, u navodnim znacima, demokratske države. I izgovor im je moralo se. Najlakše je bilo Milanović, Plenković, svi. Pa, gledajte. Zašto vi niste tako, eto, idem? Gledajte, ja ću vama reći. Jedan pošten čovjek i pravi vjernik, on ne mora ništa. Onaj ko vjeruje u Boga, on se nema šta plašiti. Ko ima pravu vjeru u Boga. I on će raditi samo ono što je po Božjoj volji, što je po Božjoj pravdi. Dakako, svi ćemo mi ponekad pogriješiti. Ne kažem ja da su svi sveci koji vjeruju. Ali hoću reći, ja ne priznam nikome da je morao. Mora se umrijeti i mora se boriti za istinu i pravdu. I vi ste upisali strojarstvo, završili ste fakultet. I što se onda dalje događalo? Odlučili ste potražiti posao, naravno. Da. Ali niste bili član partije. Da.
I što je onda bila posljedica toga? Pa morao sam ići van, jer ovdje nije bilo mjesta za mene. Niste imali partijsku iskaznicu? Nema partije, na par mjesta sam ja došao, ja imam kvalifikaciju. Onda su mi smijali, pa šta ti hoćeš tu? Jesi bio u partizanima? Pa kako će biti u partizanima, ja sam premlad. Jesi u partiji? Nisam. Pa šta onda tražiš? Takav je bio odgovor. Diploma strojarstva ništa nije značila iz Zagreba, je li da? Da. Diploma ne vrijedi puno ako nije njihov čovjek. Ako je njihov čovjek, onda može bez ikakve diplome. Kako to da niste to iz Brčkog išli u Beograd ko neki studirati ili Sarajevo, nego ste završili u Zagrebu? Zašto ste izabrali Zagreb? Ja sam Hrvat, a Zagreb je glavni grad Hrvatske. I po jednoj prirodnoj liniji svaki ide svojim. I trbuhom za kruhom kuda? Pružila se prilika da odem u Australiju. Ja sam, kad sam bio mlad, volio sam putovati, volio sam upoznat svijet i nisam imao puno mogućnosti. Onda sam, nemam kuda, rekao otiću. I otišao sam tamo, dobio sam dobar posao. Tamo se dobar radnik cijeni, u stvari stvarno se cijenio, jer njima je tada trebalo ljudi. Oni su mene, čas su mi platili put i to, i nagovarali su me kad su vidjeli kako radim i to, da ostanem još. Međutim, bilo mi je dobro u Australiji, ne žalim tamo se. Tamo nije bio uvjet partijska iskaznica, tamo je bilo dobro što misliš niko, na komunističke partije. Tamo niko ne zna za partiju, niti mari za partiju. I tamo je koliko čovjek radi, toliko vrijedi. A nema nikakvih, kako kažu u Bosni, ni po babu, ni po sričevima. I upoznali ste tamo članove Hrvatskog revolucionarnog bratstva? Ja sam upoznao te ljude, ali ja nisam znao da su oni članovi revolucionarnog bratstva. Jer ja sam tek kasnije saznao za... Revolucionarno bratstvo je bila jedna strogo tajna organizacija. I dakako, članovi nikad nisu to govorili pred nikim. Ne znam točno, nisam upućen kako se oni između sebe komunicirali, ali su bili to, poznavajući Đuru Horvata i još neke, to su bili izuzetno disciplinirani, čvrsti, pametni, dobro odgojeni ljudi koji su voljeli hrvatski narod, koji su se u svakom slučaju svagdje brinuli da ne naprave nikakvu štetu hrvatskome narodu. Ono što je baš jako lijepo, što evo vi s ljudske strane govorite o njima, niste ni znali ko su, a prepoznali ste njihove prvenstveno ljudske vrednosti. Ljudske vrijednosti, da. Što danas kad čujete ovu bandu, a i tada je ta banda iznikla ovdje, da te ljude etiketiraju, u navodnim znacima časte svakakvim, opet u navodnim znacima, epitetima. Ne. Zbog čega to rade tim ljudima? Zbog čega? Gledajte, apsurd je kod nas. Oni su uvjerili narod da su partizani spasili Hrvatsku. Partizani uopće se nisu borili za Hrvatsku, to je jugoslavenska vojska. A oni koji su spašavali Hrvatsku, njih su optužili da su fašisti, da su nacisti, da su ovo i ono. U Hrvatskoj nikad nije bilo ni fašista, ni nacista. I ja tvrdim i napisao sam u ovoj knjigi, nadam se da će izaći knjiga uskoro, jedina narodno-oslobodilačka borba za vrijeme Drugog svjetskog rata u cijeloj Hrvatskoj bili su ustaše i domobrani. A nikakvi partizani, oni ovisi su surađivali... Ovisi za koji si narod bio, Josip? Molim? Ovisi za koji narod si igrao. Ja govorim Hrvate su igrali ovi o kojima vi kažete, a ovi drugi su za neke druge igrali. Ne? Da, ali onda to nije spašavanje Hrvatske. Tako. Koje je to spašavanje ako su oni poslije rata, kad je rat završen, ne brojimo ono što je u ratu stradalo. Poslije rata su oko 500.000 ljudi ubili i na milijone najbolji ljudi iz Hrvatske protjerali. Ok. I vi ste se jedne godine odlučili vratiti u Europu i došli ste kuda? Došao sam u Hrvatsku. Ja sam legalno putovao, u to vrijeme se mogla dobiti putovnica. Kad ste se vratili? U siječnju
69. godine. Razlog, jedan od razloga, vi ste imali tada 20-mjesečnog sina Antona, a vaša supruga, gospođa Marija, je bila u 7. mjesecu trudnoće. Vi ste htjeli da se vaša kći Zrinka rodi u hrvatskom glavnom gradu. Ne, ja sam, kad sam se vratio iz Australije, ja sam se oženio. Aha, oženili ste se nakon povratka. Da, i ovaj, ja kako, moja žena Marija je, ne samo što je moja žena, nego objektivno, pošteno, ljudski, izuzetno, izuzetno vrijedna, poštena žena. I ja moram ovdje reći pred svima, ja mislim da mi ona spasila život, da me ovi ne ubiju. A do problema je došlo 72. godine. 72. godine, što kako? Znači? Gledajte, Đuro Horvat je došao u Austriju. Znači, uoči akcije Feniks. Da, prije akcije Feniks. Došao je u Austriju i javio mi se da je u Austriji. I tako onda sam ja imao prilike 72. godine, ovaj, moja žena ostala trudna sa drugim djetetom. I ljeto se približavalo i vidjeli smo da nećemo moći imati normalno godišnji odmor. Onda smo se dogovorili da nas dvoje odemo Beč, Bratislavu, Budimpeštu, jedan kružni tok da napravimo. S obzirom da ona tamo nije bila, ja sam to obišao prije, sam. I, ovaj, i onda sam ja navratio, imao sam adresu od Horvata, navratio sam u stan kod Horvata, jedna starija gospođa Austrijanka mi je otvorila vrata, ja sam tada dobro govorio njemački. Rekla je da Đure nema, ona je pregledala, nema ga, da ne zna gdje je, nikad će se vratiti. Ja sam uzeo jednu ceduljicu, napisao Đuri da sam bio tu, dao sam mu, a prije smo u hotelu rezervirali sobu. Napisao sam broj sobe i hotel, to je bilo nedaleko od njegovog stana, prvi becirk u Beču. I rekao, ako može da ću ja do sutra ujutru biti tamo, nek me ovaj posjeti. Međutim, on se nije javio, mi smo zaseli put. I poslije ovaj tjedan dana dobio sam telefonski poziv od Horvata da mu je žao što nije bio, ali da bi se volio sa mnom vidjeti. Pa me je pozvao da dođem, da se vidim. Rekao, Đure, ne mogu tako jednostavno doći. Ovaj, ako mi ispadne prilika, doći opet kod tebe u Beč. Međutim, on je iz Beča preselio u Salzburg. I tamo je upoznao nekakve ovaj, studente Hrvate, Stjepana Crnogorca i Marka Logarušića. Ja ih prije nisam poznao. I onda se dogodila akcija Feniks. Jeste. To je već bilo, dakle, koji mjesec je to bio? Ja ne znam točno. Lipanj. Da, to je bilo lipanj, pod kraj lipnja. Ovaj. Gdje ste vi bili tada? Kako ste saznali za tu akciju? Sa TV-a ili... Sa televizije, ali nisam znao ko je, ko je došao. To je bila kratka vijest, vrlo kratka, da ovaj, je upala ustaško-teroristička, ovaj, ustaško-fašistička teroristička grupa da pali, žari i šta ja znam. To, to je prva vijest ona to bila koju vijest... su komunistički mediji objavili. Gdje ste vi tada bili? Bio sam u svojem stanu na Trešnjeviki u Zagrebu, Jankomirska 1, sa svojom ženom i djetetom u gledu televiziju. Trudna supruga. Trudna supruga. Mali 20 mjeseci. Jest. I što se dogodilo jedne noći? To je bilo, ja mislim da je to bilo 1. ili 2. Ovaj, srpnja. Ja sam sutradan se ustao i išao rano kupiti novine. Da vidim je li ima nešto interesiralo me. Ja mislim da je svakog Hrvata interesiralo to. Ovaj, da vidim, međutim u novinama je bilo ni jednog slova o tome. I naravno, ošao sam na posao, radio sam ovaj, i 5. srpnja je bio taj dan boraca ili tako nešto, više se ne sjećam, komunistički neki blagdan, nije se radilo. I
Ja sam se sa bratom koji je živio u Novom Zagrebu dogovorio da taj dan se provedemo na Bundeku. I ja sam ošao sa ženom i djetom, došao je brat sa svojom obitelji. I tamo smo bili. Znači, cijelo vrijeme ste se normalno ponašali? Čisto normalno, dobro. Bez obzira na sve. I to je bilo 4. srpnja, da, to je taj praznik. I otišli smo na večer spavati. Još prije toga sam, kad sam se vratio sa Bundeka, nazvao me moj kum Vlado Bićanić, koji je blizu stanova. On isto imao dvoje djece, mlad. Ja sam bio mu kum na vjenčanju i on je meni, bio sam kum njegovom djetetu. I nazvao me ako mogu da dođem kod njega, da je tu malo da se družimo. I otišli smo ja i žena, ali nismo se dugo zadržali. I kad smo se vraćali natrag, nije bilo dizalo, nego smo išli 3. kat pješke po stepenicama. Međutim, na sred stubišta smo sreli nekakva dva čovjeka koje nikada u životu nismo vidjeli. Bili su mi sumnjivi, nepoznati, ali nisam ni sumnjao šta se događa, nisam mogao. I dolazi 4 ujutro? Oko 2 sata ujutro. Šta se dogodilo? 2 sata ujutro je lupa na vratima. I ja sam se probudio, žena je se probudila, ali nismo imali vremena da razgovaramo, jer je lupa bila suviše. Nisam htio da se dijete probudi. I sa hodnika zatvorio sam od sobe vrata, vikao sam, nemojte toliko lupati, evo dolazim, otvaram. Oni su rekli, milicija, otvarali ćemo pucati. Ja sam otvorio vrata, ne znajući iza sna, nisam se snašao. Čim sam otvorio vrata, jedan mi je od njih udario pištoljem koji je držao u ruci u lijevu sljepošnicu. To me potreslo iz sna oko 2 sata ujutru i to. I oni su nastavili prodirati u stan. I onda je moja žena uzela dijete u naručje koje se probudilo. A ona je u 7. mjesecu trudnoće djeteta? Da. I sa malim djetetom od 20 mjeseci je izašla na hodnik. I ovi koji su s puškama prodirali, držali cijevi puščane, oni su je gurali natrag u sobu. Ošlo je jedno 7-8 njih u sobu s njome. I kako mi je žena poslije, kad sam tek došao iz zatvora, poslije 10 godina, jer nismo imali prilike nikad razgovarati o svemu tome, rekla, tjerali su je da ona otvara ormare i to da oni su s puškama. Jedan je od njih, da li je namjerno, slučajno, kako je bilo, udario dijete u potiljak sa puščanom cijevi. Vaše kantuna, od 20 mjeseci? Od 20 mjeseci. Jako hrabro. On je kriknuo i mama ga je umirila. Valjda to je, mene se odgurali, zavezali, odgurali u kuhinju. I postavili su 4 stražara sa puškama da ne bi ja. I onda mi je rekao Branko Tesla, koji kasnije sam saznao njegovo ime, koji je bio vođa toga, organizator. Nemoj ništa pokušati, nas je 40 ovdje u stanu. Ako bilo šta pokušaš, kaže, moramo ubiti tebe i ženu i djecu. Tako je bila naredba. Da. Dajte mi recite, Anton vaš ima dan danas posljedice od tog udarca? Anton ima cijeli život i imaće, on je sada 52 godine, ali on je jako dobar. Ima sve pozitivne. Ne pije, ne puši, nema nikakvih mana. Izuzev što ne funkcionira mu, teško mu je povezati stvari i to sve skupa. Prije nego što vidimo sljedeći prilog, tko je bio, dakle bili ste 2 mjeseca, da sad skratimo priču, nažalost mogli pričati danima, bili ste u istrazi u Petrinjskoj, u Zagrebu, pa ste išli u Beograd. Nisam ja išao, oni su me vozili. Vozili su vas u Beograd na sud? Ne. Nego? Ma nekakva istraga je bila, ja ne znam. Nastavak istrage. I završili ste u Sarajevu? Da. U vojnom zatvoru? U vojnom zatvoru. 6. prosinca su me točno iz Beograda premjestili u Sarajevo. U neko selo, kako se zove? Švrakino selo, Prvomajska 29. Tamo je vojni sud. Jedno pitanje, pa nastavak. Da.
Tko vam je bio istražni vojni komunistički sudac, vaš isljednik? Vaš poznanik, dobar poznanik, dobro ga poznate. Medijski, ne? Jeste. Ivan Fumić. Bio je dopukovnik jugoslavenske vojske tada. On vas je u zatvoru ispitivao? Ispitivao, tukao i naređivo stražarima da me tuku svaki dan. Možemo ovo ponoviti. Ivan Fumić vas je ispitivao i tukao? Jest. Dva puta me je osobno tukao i bezbroj puta je naredio stražarima da me tuku. A mi sad drugu Fumiću, koji je tukao ovog čovjeka, objavljujemo partijski dosje, čim se on ponosi, ali i dosje iz kojeg se vidi da je bio na vezi KOS-a, zloglasne službe JNA. Kroz razgovor koji sam danas vodio sa Božom Vukušićem vidjet ćete dijelove tih dosjeja, ali ćete i shvatiti tko su likovi i na koji način su zapravo konstruirali i napravili, onako utabali, što bi oni rekli, put, trasirali put današnjeg takozvanog hrvatskog pravosuđa. Ti što su tukli Hrvate. Pogledajte. Ivan Fumić je znači jedan od najvažnijih uz Josipa Manulića najpoznatijih živućih zlikovaca u Hrvatskoj. On je, ne može se reći da je on je bio više od suradnika, on je bio njihov partner, on je kao vojni sudac. Mi vidimo ovdje da, iako je on bio vojno-istražni sudac u činu pukovnika, njemu karakteristiku piše tadašnji general major Kemal Buzajko, koji je bio šef KOS-a 5. armijske oblasti. Fumić je, kad su ovi Bugojanci iz skupine i izvan skupine bili uhićeni, svi su odvedeni u Sarajevo i doli su ispitivani. I iz Zagreba je poslan tadašnji istražni sudac pri 5. armijskoj oblasti u Zagrebu, poslan je u Sarajevo da ispituje one uhićene koji rođene u Hrvatskoj. Među ostalim ispitivao je i Josipa Barišića, meni je Josip Barišić osobno o tome pričao i dio njegove izjave smo snimili i nalazi se u filmu o akciji Fenix 72. Što se tiče ovih karakteristika, znači, na primjer, taj Kemal Buzajko, šef KOS-a, kaže da je Fumić od 83. i 84. godine sudjelovao u nekoliko veoma složenih slučajeva na području političkog kriminaliteta, pri čemu je pokazao visok nivo političnosti. Ne samo u toku suđenja, već i posebno nakon toga ukazujući na idejno političke pravce itd. Sad znamo kako je on sudio kad je ovi u karakteristiku mu piše da je bio i na suđenju i posle suđenja političan. Ali što je interesantno, ta karakteristika je napisana početkom 1986. godine. A iz njegova partijskog dosija vidimo da je on početkom svibnja 86. godine, znači nakon svega nekoliko mjeseci, imenovan za člana izvršnog vijeća Sabora, znači tadašnje vlade Socijalističke Republike Hrvatske, za republičkog sekretara za pravosuđe i upravu. I na toj dužnosti je ostao praktički do sloma komunizma i raspada Jugoslavije i svi ti kadrovi, znači njegov je posao kao takvoga bio kadrovirat pravosuđe u Hrvatskoj za prijelaz iz komunizma i Jugoslavije u višestranačku samostalnu hrvatsku državu. Gospodine Vukušiću, kad kaže netko da duboka država upravlja velikim dijelom takozvanog hrvatskog pravosuđa, mnogi govore da su to pipci KOS-a. To je jedan od razloga zašto visoki časnici JNA nisu adekvatno procesuirani za zločine koje su počinili od Vukovara nadalje. Pa je li to možemo pripisati upravo tom bivšem kosovskom kadru koje je, kao što ste rekli, kadrovirao pored ostalih zloglasni Ivan Fumić? Da, to je znači kombinacija suradnja KOS-a i Centralnog komiteta. Znači,
centralni komitet, njegovi sekretari, izvršni sekretari su neposredno i vrlo blisko surađivali sa Kosom i dogovarali ta kadrovska rješenja, posebice ona koja su imala strateški karakter, i to u onih par godina prije raspada Jugoslavije, kad je taj partijski i vojni establishment bio u neku ruku više manje svjestan toga da će se Jugoslavija raspast, da će i komunizam da će se raspast i da će oni, da oni trebaju pripremati za ponašanje, za svoju poziciju u novoj situaciji, u novom društvu. Čak je prema nekim saznanjima Kos je za svoje suradnike u pravosuđu, u gospodarstvu, u medijima organizirao tečajeve o ponašanju društva, u ponašanju suradnika u društvu u tranziciji. Znači, pripremao je svoje suradnike kako će se ponašati kad dođe razdoblje tranzicije, a to je znači raspad Jugoslavije i komunizma. Je li vas s tog aspekta čudi činjenica da kaznene prijave koje su podnijete protiv Ivana Fumića nikada nisu završile sa sudskim epilogom niti bilo kakvim presudama, a kamoli osuđujućim? Pa jasna stvar, jer su pravosuđe drmali, da sad ne ulazimo, to je sad priča za posebna priča i za posebnu emisiju, tko su sve bili od 90. pa nadalje glavni državni odvjetnici, predsjednici Vrhovnog suda, predsjednici Ustavnog suda, glavni ljudi koji su ministri pravosuđa i tako dalje. Tu ne treba nešto posebno biti inteligentan i pronicljiv da bi izvukao logične zaključke iz cijele te priče i situacije. Umjesto da je lustriran i da je završio pa i u zatvoru zbog nedjela koje je radio kao komunistički isljeditelj, Ivan Fumić je čak odlikovao ga je bivši predsjednik Republike Hrvatske, drugi Ivo Josipović. Pa on nije on jedini zlikovac. Znači, to što je on činio kao vojno-istražni sudac, to su klasična djela protiv ljudskosti, protiv osnovnih ljudskih prava. On je ne samo zatvorenike ili osobe koje je ispitivao, ne samo mučio, nego ih je zlostavljao i življavao se na njima. I to je čovjek prema kojem svaku normalno se trebao odnositi sa jednom odvratnošću. Ali nasuprot tome, on je odlikovan najvećim državnim odlikovanjima, ali nije on jedini, nažalost, takvih kao on je puno. Gospodine Barišiću, kako je izgledao vaš prvi susret, kontakt sa Ivanom Fumićem? Pa, kad sam ja došao u prvi dan kad sam došao u Sarajevo u zatvor, bio sam smrznut, promrzao, bolestan i tamo je bio krevet, za razliku u Beogradu sam spavao na betonu ili na daski jednoj. I ja sam legao na krevet i nikom mi ništa nije prošlo par minuta, onda su uletili stražari unutra kad su vidjeli. Pretukli su me toliko da sam se onesvijestio. U Sarajevu? U Sarajevu. I tu noć sam proveo manje više dole na podu, jer se nisam mogu ustati na krevet. I ne znam točno koliko sam bio u onesvijesti, ali bio sam dosta dugo. I ujutro je bilo to kako oni zovu kiblovanje. Onda su ušli stražari pa su mi objasnili. Bila je to jedna kanta plastična sa oko 20 litara zapremine gdje su zatvorenici vršili nuždu. I bio je jedan bokal plastični u kojem smo trebali vodu uzimati. I to je bio špalir vojnih policajaca i oni su otvarali vrata, samo jednog po jednog su puštali i tukli do WC-a i natrag.
često puta se dogodilo da je to tako brzo išlo da nisam stigao ni uzeti ništa vode. I... Znači, da bi došli do vode, morali ste proći špalir 20-ak milicajaca koji su vas mlatili. Da. Kako ste imali godina tada? 32. Kad zatvore jedna vrata, otvore i druga. To je bučno bilo i čulo se. Pa kažem da sam više straha trpio kad čujem kako druge pendrekaju nego i čekam na red. Znam da moram doći na red. Nego kad mene tuku, bilo mi je gore, ne znam ja šta je bilo gore, to je bilo užasno. I na koncu konaca primijetio sam na jednim vratima čovjek, dopukovnik, stoji na vratima i posmatra. Potpukovnik? Da. I nisam... Gledao je kakva stuku? Da. I uživao? Uživao. Nisam znao ko je. I onda kad je to sve završilo, poslije jedan sat i po, odvezli su me kod tog čovjeka koji je bio na vratima. I ko je bio taj čovjek koji je on se predstavio, to je bio, to je prvi čovjek, mislim, koji se predstavio sa punim imenom i prezimom. Kaže, ja sam Ivan Fumić, potpukovnik pravne službe Jugoslavenske narodne armije. I ovdje sam istražni sudac u Vojnom sudu u Sarajevu. I nisam prije toga ni znao gdje sam. Kakav je bio prema vama kad vas je ispitivao? Pa gledajte, bio je arogantan, nastoje što može više vrijeđati, omalovažavati. Vidimo, znači i tad je volio psovati. O ja. I... Psovao vas, šta je psovao? Mislim, nećemo ponavljati, ali... Majku ustašku, da treba to sve pobiti, da mu je žao da su prošla partizanska vremena kad sam ja mogao zaklat koga sam htio. To je Fumić vama rekao? Jeste. Znači, bilo, šta je rekao točno, žao mu je... Što više nema onih vremena iz partizana kada je on mogao zaklat koga mu se svidilo. Kaže, ali nećeš se ti izvući. Mi moramo proći taj sudski proces, ali tebe isto čeka. Bez obzira. Prvi dan me je posmatrao par minuta, gledao i onda se odlučio da progovori. Kaže, ti si dakle taj junak koji je odbio suradnju sa drugovima u Zagrebu i Beogradu. I kaže, ja imam odriješene ruke, mogu raditi s tobom šta hoću. Vi ste dakle odbili suradnju, nudili su vam suradnju? Jes, nudili su mu suradnju da ja teretim druge ljude i da ću bolje proći. A vi ste naravno to odbili? Naravno da sam odbio, ja ne mogu teretiti ljude koji... A niste ništa ne znali? Nisam poznao ljude uopće koje su one... Ne, nije bilo riječ o ovim bugojanskoj grupi. Aha. Nego je bilo riječ... Prvo spomenuli su mi ime biskupa Mije Škorca i Horvatov rođak Mijo. On je bio u Dominikanskom samostanu. Šta, htjeli su preko vas kompromitirati fratre i fratre, biskupa? Da. I rekli su još 10-ak ustaških starijih zločinaca, kaže, da nam pomogneš sredi, da ih strpamo na... Znači, oni su htjeli pripisati povezanost sa bugojanskom grupom, slava herojima, ali sa biskupima, sa fratrima, sa viđenim Hrvatima. I to preko mene. I vi ste to odbili? Naravno da sam odbio. I onda dolazi Fumić. Onda dolazi poslije svega zlostavljanja u Beogradu, u Zagrebu, onda dolazi Fumić. I... Kako ste s njim komunicirali? Jeste mu šta govorili? Ja sam ga... se vrijeđao i to? Da, jesam. Šta ste mu rekli? Pokušao sam se braniti. Pitao sam ga šta ja radim u Sarajevu i kod vojske. Ja nikad u Sarajevu nisam živio. Mene su obećali u Beogradu da me šalju natrag u Zagreb. Međutim, ja sam završio u Sarajevu. I vojsku sam oslužio prije 10 godina. Ja nemam nikakve veze s tim. To ti nemaš pravo diskutirati. Pa dobro, rekao, zašto ja to radim? Vi ste se predstavili kao istražni sudac, onda mi morate dati advokata. I ne možeš ti meni reći šta ja moram. Nije vam dao pravo na odvjetnika tada? Nikad nisam dobio. Vi nikad niste imali odvjetnika? 3 godine poslije uhićenja sam, kad sam u Zenici prvi puta vidio moga. Znači, taj veliki antifašist. Da. Kojim je žao što nisu partizanska vremena pa da vas odmah zakolje, da. Po vašim riječima. Da. Po i veliki riječima. Zagovornik pravne države skupa sa Josipovićem, Mesićem i ostalima,
vam je uskratio i pravo na odvjetnika. Ja sam odvjetnika doktora Lava Znidarčića prvi puta vidio u srpnju 75. A uhićen sam u srpnju 72. Oni nama dociraju o pravnoj državi. Da. Dobro ili loše. Gospodine Barišić, kad vas je prvi put udario? Zašto? Prvi dan. Zašto? Zato što sam tražio da me dopusti odvjetnika. On mi je rekao da moram šutiti. Pa rekao, ja moram imati odvjetnika. Ja neću razgovarati s vama. Onda se on digao, obišao oko stola, uhvatio me lijevom rukom za gušu i desnom rukom mi je razbio nos. Sve mu je poprskalo. I onda je rekao stražarima, vodite tu ustašku životinju tamo pa ga isprebijajte. I onda se počeli odmah tući tamo pred njim. Uvijek su bila dva stražara skupa iza mojih leđa i dva ispred vrata su čekali i Špalir je uvijek bio tamo na hodniku. I to vam se više još ponovilo to s njim? To se ponovilo često, ja ne znam točan broj, ali to se ponavljalo neki puta i dva puta tjedno. I nikad nije dao, ja nikad nisam dobio ni jedan zapisnik, ja ne znam šta je on pisao. On nikad nije upisao ono što ja govorim. I kad sam se bunio, on je diktirao zapisničarki ponešto, ali to na svoj način. Kad sam mu ja rekao da ja to nisam izjavio, onda sam dobio batin. Pred zapisničarkom? Da, ona je sjedila cijelo vrijeme. Je li vam prijetio pištoljem ili nešto tako? Ne. Ovi su tukli pendrecima. Tu i tamo neko je udario i nogom. Ali pendreci su uglavnom radili, a on me je tukao šakama. On nije trebao ništa. I kako se sad da skratim priču, jer nam vrijeme ovo zanimljivo ističe, nakon toliko godina, dobro, vi ste 10 godina mraka proveli u Zenici, jeste, užasa, nakon toga ste došli u Zagreb natrag. Da. Otišli u Austriju kao tražili ste vizu. 4 godine, poslije 4 godine. Politički izbjeglica i završili ste u Kanadi. I kad ste se vi vratili u Hrvatsku iz Kanade? Dakle, da preskočimo sad to sve, jer nemamo vremena, možemo još pričati. Kad sam otišao u mirovinu, 65 godina kad sam imao. To je bilo koje godine? 2005. par godina poslije. I dolazite iz Kanade nakon 10 godina Zenice. Da. Nešto Zagreba gdje vam nisu dali putovnicu. Da. Pobjegli ste u Austriju. Da. Iz Austrije ste otišli u Kanadu. Tamo ste živjeli, radili i sve. Da. Dočekali mirovinu. Dođete u Hrvatsku. I dođete baš kad je predsjednik uskoro bio za 5 godina Ivo Josipović. Da. Paralelno, jeste li kad sreli Fumića? Ne. Jeste podnijeli kakvu prijavu protiv njega zbog toga što vas je mučio i zlostavljao u zatvoru? Podnio sam 3 prijave, nikad nisam dobio odgovor na njih. Gdje ste podnijeli prijave? MUP-u, u Zagrebu. I poslao sam poštom. Kaznene prijave? Ne, prijavu da bi trebalo podignuti optužnicu protiv Fumića. Ukratko javili sam ste ga institucijama. Zadnji puta 2015. godine. Jeste. I nikad nisam dobio odgovor. Međutim, jednom sam poslije, čekao sam godinu 2 dana odgovor, onda sam otišao osobno. Nije me niko htio primiti. Nisu vas htjeli primiti ni u DORH-u, ni u policiji, nigdje? Ne. Dajte mi recite, njega je odlikovao, baš kad ste se vi već vratili i bili tu, Ivo Josipović. Yes. Kako ste doživjeli to da komunističkog, kosovskog, vojnog, zloglasnog tužitelja koji muči jednog nedužnog Hrvata, kojim su teško ozlijedili dijete, tukli trudnu ženu, da takav jedan zlikovac, kojem je bilo žao što vas nije mogao zaklat, je ugledan član današnjeg društva i dobije od predsjednika Republike, kakvog takvog, bio je to formalno, da, on je dobio odlikovanje. Jeste vi šta dobili od Hrvatske države? Ja nisam dobio ništa od Hrvatske države. Svi su predsjednik, svi su oni dobili vile, stanove. Ja nisam dobio ništa od njih. Čak i stan koji sam kupio, a nisam preveo prijeve što su me uhitili, i to mi je propalo. Jer nije i stan u kojem ste živjeli su vam oteli? Da. Jer ja sam ga morao napustiti i sve je ostalo. I oteli vam i stan? Da. Vi danas živite od kanadske mirovine, je li tako? Imam nešto. A ovi što su tukli,
streljali, pobili, mučili Bugojance i vas i vašeg prijatelja iz Koprivnice koji je s vama... Jes, Stjepan Čolik. Čolik koji je sa vama zajedno suđen u Sarajevu. Gdje su ti milicajci tuži? Oni imaju hrvatske mirovine, je li tako? Vjerojatno, vjerojatno. Oni su svi dobro zbrinuti, a mi koji smo branili Hrvatsku, žrtvovali se za Hrvatsku, mi smo i dalje ostali, tako rekući, prosijaci. Ništa drugo. Ajmo sad vidjeti tu bahatost na dijelu. Pa isti Ivan Fumić, pa ćemo... Samo da još nešto. Izvolite, oprostite. Htio bi se javno zahvaliti mojoj ženi Mariji. Imam niz tu dokumenata koja je ona tražila mene. I kad god ja to čitam, meni idu suze na oči. Koliko se ta žena sa dvoje djece napatila? Tih 10 godina zatvora. I tražeći mene. Ona nije znala gdje ste. No, niko nije znao. Vas su odveli u nepoznato. Niko nije znao gdje sam ja. Ona vas je tražila. Jeste. I niko je nije htio odgovoriti. Koliko dugo? Pa godinu dana. Godinu dana nije znala jeste živ, mrtav. Da. Pa čak i moja majka i moja žena plaćali su misu za mene. Mislili su da sam mrtav. Niko im ništa nije htio reći. I još ako vrijeme dozvoli, htio bi, kako bi rekao, javni apel izlati na hrvatsko pravosuđe. Ja nisam osvetnik. Ja ne tražim krv Tuđman, ovoga Fumićevu. Da, ako hrvatsko pravosuđe ima i malo dostojanstva u sebi, da ga izvede i pošteno na sud, da se sudi, ja ću u svako doba svjedočiti, a imam ovdje evo, cijelu hrpu dokumenata koji govore sve te zločine. To su... Kršenja ljudskih prava, je, prava za zatvorenika. To su sve jugoslavenski dokumenti. Ne mogu reći da nisu autentični, jel da? To su njihovi. Dakle, njihovi dokumenti protiv... Njihovi. Protiv njih govore. Jer gledajte, ja imam ovdje dokument koji je istražni sudac okružnog suda u Zagrebu. Poslije, kad je moja žena Titu tražila da je objasni, svi kažu da neki nisu odgovarali, svi su rekli da ne znaju. Sve te i Sabor i Huzjaka je bio, Huzjak je bio Valentija, onda sve ona njih kontaktirala, niko je ništa nije htio reći. I na koncu konaca Tito je... Ona je Titu pisala na kraju. Da. I Tito je rekao da samo okružni sud u Zagrebu može mi... Da niko nema pravo miješati se u poslove suda. Da on ne zna ništa o tome. Nikad joj niko nije. I na koncu konaca, kako je došlo do toga, ipak je neki Radulović, istražni sudac okružnog suda u Zagrebu, napisao tu... Za vašeg muža inženjera Josipa Barišća mi ne znamo ništa. Nikad nismo dali nalog za njegovo uhićenje i niti ikada propraćen nama. Gdje se on sada nalazi, mi to ne znamo. Ni on joj nije htio reći. A znaju, svi su, garantiram, svi su znali gdje sam i šta se događa. Idemo sad na kraju, pa ćete još se vraćamo u studio, vidjeti je li se promijenio taj Fumić ili je ostao isti. Pa ajmo vidjeti na primjeru Brezovice, kad jedna demokratska oporbena stranka, zove se Domovinski pokret, drži presicu, tamo dođu profesor Jurčević, Vlado Marić, doktor Peternel i onda njima dođe Fumić. Sad pogledajte i zaključite sami, je li se taj lik promijenio ili je ostao monstrum kakav je bio kad je mlatio kao sudac mog večerašnjeg gosta. Pogledajte. Slave se ljudi koji su ovu zemlju okupirali i držali u okupaciji. Neki će reći do 90. godine, a neki će reći do dan danas. Nažalost, mi i 10 godina nakon ulaska u Europsku uniju prisustvujemo ovome balu vampira, možemo reći, koji je potpuno dakle, protivan svim interesima Republike Hrvatske. Šta ste rekli Peternelu? Da je? Čuli ste, nećemo ponavljati. Pusti. Ono što je. To a što je? Ono što je. A jel mislite da imaju pravo održati svoju presicu tu ili ne? Ajde, pustite čovječe, jedan milijen. Gospode Barišić, on je psovao mater. Je li vama kad psovao majku? 100 puta na jednom.
I nije se ništa promijenio, a? Koliko vidim, nije se ništa promijenio i ne vjerujem da se on nikada promijeniti. Ono kad je Bože Vukušić rekao, a to je poanta emisije, da su oni imali pripremljen scenarij u slučaju propasti Jugoslavije, da svoje kadrove stave na ključna mjesta, a jedan od ključnih Kosovih kadrovika za hrvatsko pravosuđe nakon 86. dogovori sa partijom bio je upravo Fumić. Jel mislite da vaše kaznene prijave i da ste zapravo u DORH-u i drugi naišli na zatvorena vrata, jer su tamo zapravo ljudi, djeca, kadrovi, rodbina, crvena buržoazija, njihovi mladci, koje je Fumić kadrovirao i takvi? Sigurno. Sasvim sigurno. Gledajte, on je jedan politički manijak. On ne zna ništa drugo nego da je Tito Bog i da je partija svemoćna. I ja sam čvrsto uvjeren, iako nemam nikakvih dokaza, on je vjerovao i mnogi od njih da njihova Jugoslavija i komunistička partija nikad neće propasti. I oni su na tome bazirali sve te svoje zločine. Za kraj jedno jedino pitanje, gospodine Barišiću. Je li ovo danas, ona je po imenu Hrvatska, da, ali pitaću vas po sadržaju u ključnim stupovima društva, je li to danas njihova država, vaša država, naša, ili je zarobljena Hrvatska? Smatrate li više danas institucije ove države njihovima ili svojima? Pa gledajte, u institucijama današnje Hrvatske države na višim položajima nema ni jedan hrvatski nacionalist. Ako ga vi znate, recite mi. Ja ne znam ni jednog. Sve položaje su zauzeli bivši udbaši, bivši komunisti. Pa pogledajte Perkovića, pogledajte Fumića. Pogledajte ove danas, svi su oni djeca od partizana i svi su oni odgojeni u tome mržnji, jer partizani su širili mržnju prema Hrvatima, prema hrvatskim nacionalistima. To im je bio zadatak. I nije mogao napredovati ni onda onaj koji nije mrzio Hrvate. I mi smo dobro izborili ovo malo što imamo. To je daleko od onog što bi trebali imati. Međutim, zlo je u tome da mi šutimo na to. Jest, vi ne šutite. Imam, ali to je mali broj ljudi. Mi se moramo boriti za dostojno sprovođenje slobode u hrvatskom državi, u hrvatskom narodu. Mi moramo... Znači, nije bilo dovoljno veliko Srbe poraziti, nego ne, ima još nekih koje treba poraziti. Tu petu kolonu u našu. To je peta kolona. One nas uništavaju. Ako mi njima pustimo još 10-15 godina, oni će nas uništiti. Za kraj, dragi gledatelji, gospodin Josip Barišić će sve ovo što je kratko opisao večerašnjoj emisiji, ali i mnogo, mnogo, mnogo drugih stvari, zanimljivih dokumenata, objaviti u knjizi Moje svjedočanstvo. Inače, surađivao je na tome i sa pokojnim predsjednikom Hrvatskog žrtvoslovnog društva, doktorom Zvonimirom Šeparovićem. To je jedna sjajna knjiga, ja sam vidio isprint. Nju treba tiskati i ako netko od domovine pa preko svih krajeva svijeta želi pomoći čovjeku da tiskamo tu istinu i o njegovom iskustvu i ovim zlotvorima, čije smo dosje večeras vidjeli, i o herojima iz Bugojanske krupe, neka se jave za jedan televiziji, mi ćemo vam ustupiti kontakt gospodina Barišića. Na kraju, dragi čovječe, časni, pošteni gospodine Barišiću, evo, poruka mladima i poruka vašoj supruzi, mladim ljudima u jednoj rečenici za kraj. Pa gledajte, žalosno je da su ti takozvani antifašisti, koji su 10 puta gori nego fašisti, doveli do ludila dobar broj mladih Hrvata. I oni šire preko njih mržnju prema Hrvatima, prema Hrvatskoj državi. I moramo se primiti posla,
moramo ih smijeniti sa položaja. Ja ne tražim osvetu, ja ne tražim da se oni kažnjavaju, ali im treba zabraniti da ne mogu doći na ovaj ključne položaje u državi. Gospodine Barišiću, hvala vam lijepa. I vama. Još I vama što ste me imali tu. I drago mi je da će hrvatski narod čuti moje iskreno mišljenje. Hvala vam lijepa. Hrvatice i Hrvati, bila je ovo još jedna emisija. Koliko je važna, koliko je taknula u srž svih naših problema, u izvorište problema, razmislite i zaključite sami. A ovo čim se bave ovi drugi na razno raznim N1 televizijama, ovo je ipak Z1. Doviđenja.